Imam neobičnu životinju. Pola mačkicu, pola janje. Naslijedio sam je iz posjeda moga oca, ali razvila se ipak tek u moje vrijeme. Ranije je bila mnogo više janje nego mačkica. A sada ima mnogo osobina i od jednog i od drugog. Od mačke glavu i pandže, od janjeta veličinu i lik, od obojega oči koje divlje sjaju, krzno koje je mekano i poleglo, kretnje koje su podjednako skakutave i šuljanje. Pod sunčanim sjajem sklupča se na prozorskom pragu i prede, na livadi trči kao luda i jedva se dade uhvatiti. Od mačaka bježi, na janjad hoće da se nasrne. U noći s mjesečinom streha joj je najomiljeniji put. Mjaukati ne može, a štakori su joj odvratni. Kraj kokošinjca može satima vrebati, a ipak nije nikada iskoristila mogućnost da nešto zakolje. Hranim je slatkim mlijekom, to joj najbolje prija. U drugim mahovima siše ga kroz svoje zube grabežljive zvijeri. Naravno, to je velika predstava za djecu. Nedjeljom prije podne je vrijeme posjeta. Ja držim životinjicu u krilu, a djeca iz cijelog susjedstva stoje oko mene. Tada se postavljaju najčudesnija pitanja na koja nitko ne može odgovoriti, na koja ne može odgovoriti niti jedan čovjek na svijetu. Zašto postoji takva životinja? Zašto je baš ja imam? Da li je prije nje već bilo nekakve životinje i kako će poslije njezine smrti biti? Da li se osjeća osamljena, zašto nema mlade, kako se zove i tako dalje? Ja se ne trudim da odgovorim, nego bez daljnjih objašnjenja zadovoljavam se time da samo pokažem ono što imam. Kad kada djeca donesu sa sobom mačku, jedan put su donijela čak dva janjeta, ali suprotno njihovu očekivanju nije došlo do prizora prepoznavanja. Životinje su se mirno gledale svojim životinjskim očima i očigledno obostrano prihvaćale svoje postojanje kao božansku činjenicu. U mom krilu ne pozna životinja ni straha ni nasrtljivosti. Najbolje se osjeća priljubljena uza me. Stalo joj je do obitelji koja ju je odgojila. Nije to možda neka izvanredna vjernost? Ne. Ne, to je ispravan nagon životinje koja na zemlji doduše ima nebrojenu tazbinu, ali možda ni jednog jedinog krvnog srodnika, pa joj je zato sveta zaštita. Zaštita koju je našla kod mene. Ponekad se moram nasmijati kad me njuška. Plete mi se između nogu i ne da se odvojiti od mene. Nije joj dosta što je i janje i mačka. Htjela bi gotovo biti i pas. Jednom, kad u mojim poslovima i svemu što je s tim povezano, nisam više mogao naći izlaza kako se može svakome dogoditi, pa sam htio pustiti da sve propadne i u takvom raspoloženju sjedio kod kuće u stolici, u ljuljačci, sa životinjom na krilu, pogledao sam je jedanput slučajno i vidio da kaplju suze s njezinih dugih dlaka ispod brade. Jesu li bile moje, jesu li bile njezine, ne znam. Je li ta mačka s dušom janjeta imala i ljudskog častoljublja? Nisam naslijedio mnogo od oca, ali taj komad nasljedstva vrijedan je pažnje. Imala je u sebi dvostruki nemir, nemir mačke i nemir janjeta, koliko god oni bili raznovrsni. Zato joj je bila koža pretjesna. Kad kada bi skočila na stolac kraj mene, uprla bi se prednjim šapama na moja ramena i držala bi njušku na mome uhu. To kao da nešto govori. I stvarno, potom bi se spustila i gledala bi me u lice da promotri kakav je dojam ostavila na mene ta njena poruka, taj njen pogled. A ja da joj ugodim, glumim da sam nešto razumio i kimam glavom. Na to mi ona skoči na noge i počne se glasati. Možda bi za tu životinju mesarov nož bio spasenje, koje joj kao komadu nasljedstva moram uskratiti. Ona zato mora čekati da dah ne izađe iz nje sam od sebe, makar me ponekad gledala
kao razumnim ljudskim očima koje zahtijevaju razumno djelovanje.